Idealno rješenje za pohranu butelja vina svakako će biti vinski podrum, ali za one koji nemaju mjesta za njega uvijek se nađe neko praktično rješenje. Treba naglasiti da on ne zauzima puno mjesta, pa ne trebate cijelu prostoriju za njega, osim ako to naravno ne želite. Ovaj bar u sebi ima apsolutno sve. Mjesto za odlaganje butelja, mjesto za čaše, još nekoliko polica, a kad ga zatvorite može služiti kao šank. Postoji i manja verzija stalka za butelje vina. Upravo je zbog veličine ona namijenjena isključivo bocama kako bi ih stalo što više. Dimenzijama se može prilagoditi svakom kutku, a u malim ladicama možete držati primjerice otvarače ili čepove. Rješenje za pohranu butelja vina možete imati i u sklopu kuhinje. Međutim, treba znati da to nije trajno rješenje, odnosno da na dulji rok butelje vina trebaju biti na hladnom i mračnom mjestu, po mogućnosti polegnute. Ovakve police dobro će doći, a imaju i svoju dekorativnu funkciju. Tu je i metalno rješenje polica u kutu rustikalne kuhinje, jer ovakvom interijeru nedostaje upravo butelja vina, zar ne? Osim rješenja unutar kuhinje, možete se odlučiti i za male stalke za butelje. Oni mogu biti ovako metalni i svojom neutralnom bojom uklopiti se u različite interijere. Ili malo veći, drveni poput ovog, i kad ih ne krase butelje vina, biti svojevrsna dekoracija u prostoru. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.